životom prožet. Bile su ptice jednoga dana, nosile oči od sviju ljudi, što su ugledav utihnule sjetom. Jer nedaleko je bilo usahnulo polje od prirode malja, skromno siromašno zdanje, a na njemu pjesnik i svjetlo što u vjetru se valja. Pa poču pjesnik svjetlo, veliko i sjajno, da uho mu uščuje još dublje, a duša se napoji znamenjima života što ima doći. I pjesnik tada otvori oči, od silnog se vjetra zanese. I ovu istinu od tada za sve vijeke svjedoči.